smo došli ovdje u Hrvatski sabor upisati se u knjigu žalosti, s obzirom da nas je napustio profesor dr. Miroslav Tuđman, sin prvog hrvatskog predsjednika, naš najstariji saborski zastupnik, nažalost preminuo je od posljedica COVID-19. Profesor Tuđman je u proteklih 30-ak godina slobodne, moderne, suverene Hrvatske zasigurno bio jedan od onih političara, aktera, protagonista koji su pridonijeli i demokratizaciji zemlje i političkom i, možemo slobodno reći, procesu izgradnje hrvatskih institucija. Bio je jedan od utemeljitelja hrvatskog sigurnosno-obavještajnog sustava, politički angažiran, znanstvenik, čovjek koji je vrlo studiozno pristupao svom radu u Hrvatskom saboru, u hrvatskoj javnosti, u stranačkom životu. Mislim da je uživao poštovanje i respekt brojnih aktera, neovisno o političkoj pripadnosti. Stoga, evo danas još jednom u ime Vlade Republike Hrvatske, u ime Hrvatske demokratske zajednice, svoje osobno, njegovoj supruzi Vanji, koju jako dobro poznam, njegovoj majci, sestri, bratu, kćerkama, unukama, unucima, svima izražavam sućut i žaljenje da smo ga izgubili. Sa ponosom ćemo se sjećati da smo pratili njegov rad i cijenili njegov doprinos slobodnoj Hrvatskoj. Hvala vam.